Evo, bronca i zlato u Aziji, kakvi su tvoji dojmovi? Pa ja sam sretna i zadovoljna, nakon loše, ajmo reći, godine, napokon medalje, rezultati, bodovi, prvo peto mjesto u Abu Dhabiju sa 2 medalje, zlato i bronca, siguran odlazak na olimpijske igre i ja sam prezadovoljna. Super. Šta za tebe znači odlazak na olimpijske igre? Pa mislim da za mene kao i za svakog sportaša, ako trenirate neki sport i ako su već profesionalni u tome, da vam je sigurno cilj otići na olimpijske igre i da o tome sanjate i da vam je to glavni cilj kad trenirate. Sad si pobjedila najbolju sa svjetske rang ljestvice što se tiče kvalifikacije za olimpijske igre, Njemicu Vage Skoh, kako je to izgledalo? Pa ja smo se srele sad u Koreji u četvrtfinalu. Trener i ja smo spremili dobru taktiku, nekako izgubila sam do sad, par puta sam se borila i gubila sam od nje, ali nekako sam uvijek osjećala da ja to mogu, nekako uvijek napeto, gusto i onda ona pobjedi, ali eto sad smo dobru taktiku odradili, bacila sam je juko i 2 vazara, ja mislim da tu nije bilo uopće upitna borba, da će otići na njenu stranu, ja sam srećala s nekako boljom i moćnijom u borbi, tako da dobro završila. Odlično. A šta nam sad slijedi? Kako je izgledao put do Rija još? Pa evo sad prvo imam malo odmora, pohvatat ispite na fakultetu i onda me čeka olimpijski trening cup u Mittersilu, pa Kuba, Grand Prix, Grand Slam Paris, to je to što znam za sigurno turnira. Nakon toga imam Europsko prvenstvo i zadnje natjecanje bi trebalo biti Masters u Meksiku. Nakon toga se podvlači crta i nadamo se da ćemo nakon toga biti među prvoj 8 za nositelje na olimpijadi i vjerojatno nas onda u 6. mjesecu čeka i naš trening cup Olympic trening cup u Poreču. Nakon more, sunce, malo uživanja i pripremanja, to je moglo biti dobro. Odlično. A kako je sa drugim kolegama u ženskoj, a i u muškoj judo reprezentaciji? Pa evo što se tiče, tu je Zlatko, on je onako ima najviše mogućnosti nakon mene da ode na olimpijadu, za sad je u igri, vidit ćemo još, ima još puno turnira, nadam se da će tako i ostati. Još ima tu Ivana Maranić, možda moja sestra Brigita, ona je mlada, ali nekako za nju probat ćemo sa lakšim na ovim svjetskim kupovima, početi kako će krenuti, ali trener neće ništa forsirati, mlada je 96. godište, z nju čeka to kilo. Super, znači plan je nekakav da sestre Matić budu skupa u Tokiju. Tako je kako, to je glavni cilj. Ja mislim da mu je to dosta.